mislim, nažalost, stvarno nemam vremena, ja sam u pogonu ove godine preko 260 dana priprema, olimpijska je godina, evropsko prvenstvo, u prvom mjesecu bilo je evropsko vaterpolu. Nažalost, ne mogu drugačije pomoći još nego tako da dovedem reprezentaciju, da pomognem savjetom, programom, treningom, ono što mogu nešto dopisnim putem. Ovo je, evo, nisam ih uopće trebao nagovarati, svi su odmah pristali, ovo nam se dobro poklopilo nakon napornog puta, napornih priprema da se isplivamo i sad kad dođu u Zagreb imaju slobodno popodne, sutra imamo natjecanje, tako da htio sam im pokazati jedan prekrasni bazen i sad sam bio i u teretani, pokušavam nešto osmisliti da dovedem na pripreme reprezentaciju ovdje. Sad ne znam da li ću uspjeti to prije Rija, ali pokušat ću sigurno prije Europskog i svjetskog prvenstva u malom bazenu, a isto tako i vaterpolo reprezentaciju gdje sam kondicijski trener. Teretana je odlična, imam sve uvjete, bazen je super, tako da pokušat ćemo makar na 7 dana doći prije olimpijskih igara ili s plivačima ili sa vaterpolistima, da ja dam neki doprinos svom rodnom gradu i svom gradu koje jako volim i ljude koje volim, pa poslije olimpijade vidjet ću šta ću ja isto sa svojim planovima, ali sigurno ću morat malo stati jer ovo je malo pre-stupar i možda onda malo i više bude mogao od pomoći pitati svojim kolegama u plivačkom i vaterpolu. Sjajno, evo, lijepe vijesti.